Dobar dan. Dakle, u kontekstu svih tema ili ne tema, kako kaže naš premijer AP i svim onim što se on voli baviti, ja bih voljela da se bavi malo i stvarnim životom. Naime, mimo svih ovih tema u Europi i u drugim zemljama Europske unije ide stvarni život i tamo kad je riječ o energetici već se razmišlja o vodiku, a mi još nismo došli ni do solara. I imam potrebu zaista da o tome progovorim i mislim da se o tome treba progovoriti. Hrvatska ima jako veliki potencijal kad je riječ o solarnoj energiji i mogućnosti izgradnje solarnih elektrana. Jednako tako, u ovom trenutku se otprilike iskoristila 10% svog potencijala. A 90% potencijala je tamo negdje. Ono što bi bilo zaočekivati od ove vlade, od vlade AP-a ili od vlade Andreja Plenkovića, kako god hoćete zvati, da napravi tri stvari. Prva stvar, da zaista kaže da je strateško opredjeljenje Republike Hrvatske ulaganje u solare, ne samo u solarne elektrane, nego i u solare na pojedine kuće. Da to omogući financijski, jer bez jednog financijskog pokretača mogućnost kredita i ostalog neće biti. I treća i najvažnija stvar, i ono što uvijek zakažemo, procedure, da se olakšaju procedure. Vidi čuda, na razini Europske unije je jednako tako nedavno donijela jedna direktiva koja kaže da se moraju ubrzati i olakšati procedure. Dakle, oni nas tjeraju da olakšamo procedure. Oni nas tjeraju da počnemo koristiti sredstva Europske unije namijenjena za to, a mi onako tvrdoglavo po svome, pa polako. Ono što želim naglasiti je poseban problem koji se nalazi u HEP-u. U HEP-u čekate za dugo ishođenje elektroenergetske suglasnosti, dugo čekate obavijest opće o mogućnosti priključenja. Prema tome, umjesto da se otvore širom vrata, da se omogući zaista da ljudi što lakše dođu, imam osjećaj kao da se stavljaju noga u vrata, da se stavljaju prepreke kojih ne znamo kraj da bi bilo što duže. I zato, nije čudno da ćemo onda opet za godinu ili dvije po nekim kategorijama i kad će nas ocjenjivati biti na dnu, jer će neke zemlje otići dalje. I moram s vama podijeliti nešto što zaista me još i više deprimira, odnosno ovo me užasno deprimira, jer ovo ostaje ispod radara. Znate, dok se AP bavi s tim što ko može, što ko ne može, dok odlučuje šta su teme, što su ne teme, stvarni život ide dalje. Stvarni život se dešava i ono što je uloga države da omogući ljudima da ulažu. Ali ono što sam htjela i što mislim da treba podijeliti s vama i što će sigurno u buduće biti nešto o čemu će trebati razmišljati. Druge zemlje Europe i svijeta se pripremaju i kažu da će najveće gradilište u budućnosti biti Ukrajina. Stvaraju se građevinski konzorciji, stvaraju se već konzorcije koje potpomažu pojedine države za ulaganje u Ukrajini. A mi smo pokazali maksimalnu nesposobnost da obnovimo ono što smo trebali obnoviti iza potresa na području Banije, odnosno Banovine, grad Zagreb smo zaboravili. Zamislite, 1916. bio je prvi svjetski rat. Potres je zadesio, kao što je jučer zadesio područje Kvarnera, zadesio područje Kvarnera i područje Novog Vinodolskog. I tamo su obnovljene kuće za vrijeme Prvog svjetskog rata, za vrijeme u godini dana. One kuće koje su tad porušene u potresu. Dakle, ono što ja zaista imam potrebu ovakvih presica, samo da nas probam staviti u stvarni život i u stvarni realitet. Dok Europa ide dalje, dok uvodi vodik, dok se priprema za obnovu Ukrajini, mi nismo u stanju složiti procedure vezano u solare. Dok se svijet i Europa sprema za ulaganje Ukrajini, mi nismo bili u stanju složiti zakon da obnovimo potres koji je bio na našem području, a naš AP voli da se bavi različitim temama i ne temama. Ako ugradnja solara nije tema, ja ne znam što je tema i što bi trebala biti tema. Hvala lijepo. Evo. Možemo, molim vas, samo kratko vezano uz glasovanje i ove aktualne teme. Između ostalog, glasovat će se dakle i za novi sastav povjerenstva o odlučivanju sukoba interesa,
za koga ćete vi glasovati i što mislite kako će biti ishod u konačnici, s obzirom da sad vidimo da čini se ne postoji 100% suglasje unutar vladajuće većine, naime u PIXSELL-u kažu da je njima prihvatljiva Nataša Novaković i njezina stranka. Dakle, da budem potpuno jasna, mi ćemo glasati za gospođu Natešu Novaković, ona je još zadnja obrambena linija da to povjerenstvo sliči na nešto. A da ne bude samo jedan ured u kojem će se voditi računa o imovinskim karticama, da li su uredno dostavljeni i da li u njima sve uredno piše, to ne bi trebao biti smisao povjerenstva. A ono što mislim je sljedeće, svaki put kad su se koalicijski partneri gospodina Andreja Plenkovića malo uzjogunili, onda je to bilo u prvom koraku i ovako, kao znate, ono zločestoj djeci se malo pustilo da malo nešto kažu, ali u drugom koraku je bilo točno onako kako je Andrej Plenković htio. Tako da mislim da će to biti i ovaj put. Ako u prvom koraku ne prođe kandidatkinja koju oni žele, a to je bivša savjetnica bivšeg ministra Kuščevića, onda će to biti u drugom koraku. Glasovanje je tajno, mislite da praktički tu može biti i oporbeni zastupnika koji mogu glasovati prema onome što bi željela većina? Pa, to može biti svašta. Ja inače mislim da danas glasovanje, kako stvari stoje, neće proći. Ali, nisam ja ta koja je, ja inače se ne kladim, ja se loše kladim, pa onda to nikad ne radim, ali imam osjećaj da danas to glasovanje neće proći, ali mislim da, kao što je bilo, citite se i prije nego što je gospođa Nataša Novaković, isto tako nije prošlo glasovanje, tad je bila gospođa Dalija Orešković, tako je bila protukandidatkinja, pa smo u prvom koraku, nije prošlo, pa onda išlo drugi korak. Čini mi se da će to biti i danas, ako se ne aktiviraju neki tajni glasovi s kojima AP, ili ja pretpostavljam da je onim SMS porukama AP gospodin Andrej Plenković, pa ako se ipak tu ne odluči ne aktivirati to i da pokaže ovima koji su se izjugunili, samo vi radite svoje, imam ja rezervni igrače. Ništa, hvala.